Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Sve za fudbal. U ovom videu ćemo se kratko osvrnuti na grupu koju smo dobili u Ligi nacija. Danas je se održalo izvlačenje i možemo reći da nismo imali sreće u izvlačenju. Možemo čak potvrditi izjavu Sergeja Barbareza da je ovo definitivno najteža moguća grupa. U Ligi nacija, dakle, ove godine Bosna i Hercegovina će igrati sa Poljskom, Rumunijom i Švedskom. Tri velika protivnika, tri jaka protivnika, ništa previše jako, ipak je to Liga B, ali zaista najteže što smo mogli dobiti. Osvrnut ćemo se prvo na same protivnike i na njihovu formu. Započet ćemo s tim da je zanimljiva činjenica da sva četiri tima iz ove grupe se mogu još boriti za svjetsko prvenstvo kroz baraža. Dakle, nijedan od ova četiri tima nije plasiran na svjetsko prvenstvo, ali svi ćemo se moći izboriti za njega preko baraža. Švedska je bila užasna u svojoj kvalifikacionoj grupi, ali preko te Lige nacija koja je se odigrala prije 2 godine, Švedska ipak ima priliku da se plasira. Poljska je bila vrlo dobra u ovim kvalifikacijama, samo 3 boda iza Holandije koja je naravno bila veliki favorit u njihovoj grupi. Poljska će se također preko baraža boriti za svjetsku, a posljednji protivnik Rumunja itekako poznat. Dobili smo ih 2 puta u ovoj 2025. godini u ovim kvalifikacijama. Nadamo se da ćemo i u 2026. 2 puta dobiti Rumune. Sve u svemu vrlo dobra i zanimljiva grupa, bit će tu mnogo kvaliteta. Naravno, smjer svih tih utakmica će se odrediti već u martu prije same Lige nacija, kada sva 4 tima budu igrali kvalifikacije, to jest baraž za svjetsko prvenstvo, i tada ćemo saznati da li ćemo mi kao Bosanci i Hercegovci otići na svjetsko prvenstvo i da li će jedan od ovih protivnika također otići. To će dosta usmjeriti budućnost i usmjeriti samu pripremu Lige nacija, a naravno ne smije se podcijeniti ova Liga nacija. Znamo kroz prošlost kako dobro doći sa početka utakmice kvalifikacija za Europsko prvenstvo, a već imati osiguran baraža. Naravno, mi na Europsko prvenstvo 2028. godine želimo otići bez baraža kroz kvalifikacije, ali uvijek je dobro imati zagarantovan baraž za svaki slučaj. Za kraj videa napravit ćemo kratku prognozu. Poljska djeluje zaista kao ozbiljan protivnik od kojeg ćemo teško izvući bodove, zaista veliki favorit u ovoj grupi. Rumuniju smo već pobijedili, nema razloga da ne pobjedimo ponovo, mada će imati tu želju naravno da nas dobiju makar jednom. A što se tiče Švedske, nefunkcionalan kolektiva, možda najveći skup talenta u ovoj grupi, tako da je dosta komplikovano prognozirati kako ćemo se naći protiv Švedske. Vidjet ćemo da li će se plasirati preko baraža na svjetsko prvenstvo, to bi dosta usmjerilo njihovu putanju i da li će ostati trener ili ne. Dakle, teško za prognozirati, ali u ovom slučaju i ovom trenutku Bosna i Hercegovina bi bila blagi favorit. Koje je vaše mišljenje o ovoj grupi? Da li ste zadovoljni protivnicima? Ostavite svoj komentar, a mi se vidimo uskoro. Hvala vam.